Kako se rat u Jugoslaviji zaoštravao, sve je više ljudi postupno bježalo ovamo, uglavnom u Baransku županiju, uključujući Pečuh, zbog lako prohodne zelene granice. Oko Osijeka su se vodile vrlo ozbiljne borbe, a sela su padala u nizu. Nešto kasnije, bio je drugi val, onda su nam došli i Bosanci. Pa jako dobro, mi smo vrlo volili Marku, eto, on je bio tu na župi kod nas i sa Zagorcem smo mi vrlo bili dobro, tako da kad su dolazili izbjeglice, onda je on bio sa njim zajedno i on je poslao, ne Marko, nego naš veličasni Zagorac, on je poslao i ovaj kod nas ove izbjeglice. U stvari uvijek bi me nazvao da jel znam koga ko bi primio, tako da i kod nas su bili osmero, iako nas je bilo dosta u obitelji, ali bilo nje iz Osijeka, iz Đakova i još ne znam koje mjesto bilo, je jedan momak iz Bijeline kod nas, tako da. A Marko je bio onako uvijek vesel, dobar, jako smo ga volili i kad smo se sreli s njime, jer dosta smo išli u Hrvatsku, pa smo prolazili kroz njegovo selo, tamo gdje je on bio već svećenik, onda smo ga i tamo posjetili, tako da ja samo dobro i lijepe uspomene imam. Gotovo kad su otpočele borbe, u pograničnim naseljima pojavile su se bjegunci od pustošenja, neki koji su mogli donijeti samo najnužnije. U Mađarsku su stigli Srbi, Hrvati, Bosanci i Mađari. Pa ja se sve sjećam, on kako je došao i dok nije umro, to ja se sve to sjećam. Mi smo uvijek bili u crkvi, uvijek smo molili, pjevali i svašta zajedno, mnogo koje smo proveli zajedno. Pa on je dosta mlad stigao tu. Da smo mi još svi bili mladi kad je on tu došao. Onda je bila puna crkva. Mladi i bilo nas je jako puno, nije tako ko sad smo već, istina da smo sad već ostarili, mladi, manje ima nek što je bilo onda, onda je bila puna crkva i svatko se radovao što je on taki mlad došao tu među nas i bio je s nama jako dobro. Puno sam imala, ja sam puno imala, ja sam onda još radila, kad su oni došli, onda su došli po mene, dođe me, puna kuća bilo koji su došli, ali onda nisu svi mogli ostati kod mene. Ostalo je dvije obitelji, a u nedjelju potlan podne bi svi došli k nama. Se uvijek držim s njima zajedno, jer oni su i dan danas sa mnom dobro, jer i ona i njove komšinice su bile, došli su k nama tri mame sa sedmero djece. I onda su i zato smo i malo podili, jer svi nisu mogli biti kod mene. Ali dvije mame su ostale s djecama kod mene, dugo, skroz. Prema službenim podacima, 1992. godine u Mađarskoj je bilo 50.000 tražitelja azila, a barem još jedno možda je bilo toliko onih koji se nisu javili nadležnima, ali su preživjeli oblačni period kod nas. Pa, imali smo u selu dosta izbjeglica. Osobno naša obitelj je primila 4 obitelji. Jedna obitelj je bila baš u našoj kući sa 3 male curice. Najmanja je imala godinu dana, a druge su kao moji sinovi. I u jednoj sobi, jednu sobu sam njim dala i tamo su oni bili. Bili smo pol godine zajedno. Zajedno kuvali, zajedno živili, zajedno smo slavili baš one godine Božić, iako nam je bilo lijepo, zabavno, a i teško. A imala sam 3 porodice još u Harkanju, u vikendici, svaka soba, jedna obitelj je bila i sa njima smo se jako lijepo družili i dan danas imamo lijepe odnose. Pa hvala našem velečasnom Zagorcu, da nije bilo njega, naša bi se riječ izgubila. To 100% mogu reći, jer i naša djeca kad su išla na vjeronauk, pričali su hrvatski. A u kući isto tako smo pričali hrvatski, a na misama opet je hrvatska misa, hrvatska pripovijed, pjesme i tako je mogla ostati naša hrvatska misa i naš hrvatski jezik. I to sve moramo zahvaliti velečasnom Zagorcu. Da njega nije bilo, to ne bi bilo.
sinovi govore hrvatski jezik, a unučice isto govore, pošle su u vrtić, nisu znali mađarski, samo hrvatski, i lijepo su se naučile isto i mađarski, ali jako lijepo pričaju hrvatski. I to nam je bilo i važno, da u obitelji pričamo hrvatski sa njima dok su male, dok primaju i dok se moru lijepo naučiti.